Dojenje je ključno za preživljavanje, prehranu i razvoj dojenčadi i male djece te zdravlje majki. Majčino mlijeko štiti novorođenčad od infekcija, pomaže razvijanje imuniteta, blagotvorno je za probavu i optimalan rast. A utvrđeno je da dojenje unapređuje bliskost majke i bebe, dok direktan tjelesni kontakt s majkom doprinosi osjećaju sigurnosti i kasnijem psihosocijalnom razvoju. Upravo o dojenju pričamo u nastavku sa našim gošćama koji su ovoga jutra tu sa nama. Doktorica Jasmina Šlak, šefica pedijatrije u općoj bolnici, i Olivera Lopatić, urednica portala Mama.com i ja. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što govorite za jutarnji program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i veliki pozdrav vašim gledalcima. Evo da krenemo od same te priče, da li je dojenje tabu tema ili nije i da li je dojenje u modi? Prema posljednjim podacima od 2020. godine mi smo zemlja u razvoju koja se nalazi na najnižoj stopi dojenja u regionu. Otprilike u prvom mjesecu 89% djece doji, da bi nakon 6 mjeseci 15% djece dojelo. To su poražavajući podaci koji nam daju zaključak, odgovor na vaše pitanje da bar u našoj zemlji dojenje nije u modi. Zbog toga mi je jako drago što ste me pozvali u emisiju da pričamo i da pokušamo zajedno da potaknemo i pokrenemo tu temu i da vratimo dojenje ponovo da nam bude u modi. Zašto je to tako? Da li dovoljno razgovaramo na temu dojenja i da li dovoljno pričamo i razmjenjujemo iskustva jedni sa drugima, prvenstveno mislim na majke i na medicinske radnike? Da li daju prave savjete sa druge strane? Da li motivišemo jedni drugi? Dojenje je u našoj zemlji postao javno-zdravstveni problem. To više nije problem samo pojedinca, nas pedijatara ili društvene zajednice. Ako bih dala podatak da u skandinavskim zemljama je nakon 6 mjeseci 85% oni koji doji pokazuje da su već neke zemlje odavno shvatile da je to problem koji ne pripada samo majci, jednoj porodici. U svakodnevnom radu sam pokušala zajedno da dođem do odgovora na vaše pitanje. To je kompleksno sa više strana. Ove godine svjetska sedmica dojenja, koja je bilo u mjesecu avgustu, koju mi obilježavamo, je to prepoznala i slogan je bio zaštitimo dojenje. Znači, više mi nismo u onoj priči da pričamo koje su prednosti dojenja za majku i bebu, nego smo mi u priči da moramo da potaknemo čitavu državu i da se podignemo i da shvatimo da moramo da zaštitimo dojenje. U čemu je problem? Zaštita dojenja podrazumiva prvo da moramo da usvojimo kodeks, postoji međunarodni kodeks, način koji ćemo potpisati u našoj zemlji, on djelimično potpisan, o zaštiti reklamiranja vještačke, odnosno kako neki vole reći, ja ne volim, zamjena za majčino mlijeko. Ogroman je marketinški pritisak na majke da majčino mlijeko nije kvalitetno, da je bolja formula i u svakodnevnom radu majke su pod utjecajem porodice, društva, nažalost i zdravstvenih radnika koji ne podržavaju dojenje i onom obimu kojem bi trebali. Evo negdje, Olivera, vi ste u komunikaciji, u kontaktu sa majkama, generalno sa roditeljima, organizujete često druženja i razmjenjujete upravo ta iskustva. Napravili ste jedan časopis, mogu slobodno da kažem negdje u jednu ruku, jedan priručnik koji svima dobro dođe, posebno majkama i dojiljama. Koliko ste, evo, slušajući i osluškivajući te žene, te majke, te žene koje i doje, i koje su dojile ili koje nisu dojile, šta one kažu? Koliko vam je bilo važno da prikupite te neke njihove informacije, odnosno njihova iskustva, da biste napravili jedan priručnik, jednu knjigu koja će biti onako adekvatna, kvalitetna i koja će zaista imati svoju svrhu? Pa da, Mama.com i ja je savjetovalište prije svega i mi smo se opredijelili za digitalnu verziju, svi naši seminari, radionice, stručni članci, intervju i sve što radimo jeste u online formatu kako bi svima bilo dostupno kad im odgovara. Svi znamo koliko mame imaju malo vremena u suštini. I važna nam je komunikacija, naravno i feedback koji dobijamo od trudnica i mama. To nam je ključno i one nam pišu i sad smo pravili jedan presjek početkom decembra gdje smo grupisali česte česta pitanja i mnogobrojna pitanja su bila baš vezano za dojenje. I to ono što je nama bilo nekako važno jeste da najviše dilema ima u prvih 6 nedelja po porođaju. I nije svest kod žena problem, to smo definitivno zaključili, bar i nije problem to da one žele, da one koje su se nama javljale, nije mali broj, žele da doje, međutim i svi znamo da je majčino mlijeko najbolja hrana, međutim pravovremena edukacija ovdje izostaje i to što je prirodno, dojenje jeste prirodno, međutim postoje mnogobrojne komplikacije i iz zdravstvenog ugla gledano, a koje se moraju otkloniti i za koje žene moraju na vrijeme budu spremne. Nekako ovdje, na osnovu ovih pitanja koje smo mi dobijali i molbi u vezi tema, one nama predlažu teme, uglavnom predlažu nam i koga bi volele da čuju od lekara i tako. I mi smo se zbog toga odlučili da u 2023. kao prioritetno organizujemo školu dojenja. Škola dojenja će biti krajem marta, početkom aprila. Program će sprovesti, program već se realizuje u zemljama u okruženju, samo ćemo ga prebaciti 4 dana ovdje na ovu teritoriju. Specijaliste, strukovne medicinske sestre sprovode program 4 dana po sat i po. I ono što je jako važno, poželjno je prisustvo oba roditelja, da bi se i tate jednako uključile kao podrška i edukovali na vrijeme. Mislim da taj aspekt potpuno nekako izostaje i da je na individualnom nekom nivou. Što se tiče i edukacije i uopšte te svesti da je potrebno da bude uključen bar prvih mjesec dana onako aktivno i koja je njegova uloga u celom tom procesu. I ono što je važno, nakon predavanja i učenja se sprovode vežbe na modelima. Znači svi prisutni roditelji će sprovesti i vežbe i ovo je odlična prilika da ih pozovem da prate portal i tačan termin ćemo definisati do kraja mjeseca, tako da to nam je stvarno prioritetna baš na osnovu njihovih pitanja, dilema. Pokazalo se da imate potrebu za edukaciju vezano za dojenje. Evo kada spominjemo partnera, zaista se u tom nekom prvom periodu, prvo što se majka susreće prvi put sa bebom, našla se u novoj situaciji, sve je novo majci, sve je novo bebi i zaista se vidi koliko je važna uloga partnera ili generalno ljudi, članova porodice, jer evo iz svog nekog vlastitog iskustva u momentu kada kažeš da ne možeš više, ni da dojiš i da te sve boli i da jednostavno i hormoni učine svoje i za raspoloženje i za sve, nekako toliko znači taj vjetar u leđa koji kaže ti moraš, ti možeš i onda ti neko ponovi zašto su važni i koji su to sve benefiti. Evo da ponovimo i utvrdimo gradivo. Koji su to sve benefiti dojenja? Američka akademija za pedijatriju je prepoznala problem u kojem je uvijek bilo fokusiranje koje su prednosti dojenja samo za bebu, a posljednji par godina su fokusirali želeći upravo da sami shvatimo koliki je značaj dojenja na majku. Ako bismo pričali, otprilike neki 50-ak tačaka su stavili koje su prednosti za majku, među koje bih evo danas izdvojila da onog momenta kada majka uzme prvi put novorođenčena prsa, prvim znači refleksom otpuštanja oksitocina, imate bržu kontrakciju maternice, znači vraćanje maternice, majka će prije prestati da krvari. Sve studije koje su napravljene u posljednjih 10-ak godina pokazuju da će takve sve žene koje su dojele svoju djecu imati manju šansu jednog dana dobivanja karcinoma dojke, karcinoma znači uterusa. Pričali ste, navali ste u uvodu o psihosocijalnom momentu. On nije važan samo za bebu, nego je važan za majku, jer majci je jako bitno da u tim momentima, osim podrške, je ona ta koja je dovoljno sposobna, snažna i bitna da može to iznijeti. Kondiciono, znači otpuštanjem prokastotonina, prolaktina, smatra se da u toku 24 sata ako dojite svoje dijete, to vam je otprilike kao da ste otpadali na olimpijskom bazenu 30-ak puta. To su samo od neki od prednosti za majku. Moram kao pedijatar napomenuti da mi smo nacija, odnosno mi smo zemlja starih ljudi i svaki dan u porodilištima se našim rađa manji broj novorođenčadi. To je jedan alarmantan podatak u kojem moramo povesti računa da ta djeca koja se rodi, da im pružimo pravilnu ishranu. U prvoj godini za pravilan rast i razvoj je najbitnije dojenje. Ja majkam u porodilištu pričam i kažem ono što zajedno moramo napraviti. Vi sa porodicom, drago mi je što Olivera spomenula oca, ja uvijek tražim u našem savjetovalištu da uđe otac, da popričamo zajedno i da objasnimo sve ono što možemo pomoći. Moramo svi zajedno da se potrudimo da nam djeca doje. Naša odjeljenja pedijatrije sva su puna, djeca su nam bolesna. I dokazano je da dojenje nije samo psihosocijalni moment, da nije samo bitno po sastavu, da je to ono što jedino je potrebno djetetu, nego da štiti našu djecu od svih ovih bolesti zbog čega su najčešće hospitalizovani. Virusa, rotavirusa, upala srednjega uha, najčešći znači pulmoški svih oboljenja, pretilost koja je nova pandemija kod djece, dokazano je da sva dojena djeca su zaštićena. Prva vakcina, kolostrum, imunoglobulini koji sadrži, evo tako mogli bismo nabrajati i niko nikada nije dokazao da je bolja vještačka ishrana, odnosno formula. Ja moram priznati da sam jako ljuta zbog svih tih farmaceutskih kompanija koji tako nasilno svakodnevni način pokušavaju, zato napominjem ovaj kodeks, ubjeđuju majke, zdravstvene radnike, da je, iskreno moram priznati, skoro kao majčina, da je to isto sa pričom o nekom organskom proizvodu. Ja klasično kažem, ma to vam je u konzervi, mislim, vještačko mlijeko. Budimo, znači, mlijeko u prahu. Sve drugo što oni pričaju, apsolutno nije istina. Tako da, evo, prednosti za majku i za dijete i ono što nam nedostaje jeste upravo ta podrška. Podrška, evo ovako, u zemlji u razvoju su to prepoznali i zato nevladin sektor su pokrenuli i upravo ovako, evo što Olivera radi, znači da svi zajedno pomognemo, ne samo zdravstveni radnici, majkama, odnosno porodici. Često čujemo taj komentar, nije kvalitetno majčino mlijeko, nije dovoljno dobro. I negdje žene na početku odustanu jer kažu nije dovoljno, nije dovoljno jako. Da li je to zaista tako i da li možemo reći nije kvalitetno majčino mlijeko? To su marketinški trikovi. Znate, to su marketinški trikovi i mene ne voli kada mi majka kaže savjetovalištu da je to čula od nekoga u apoteci ko prodaje nešto, ali me boli kad kaže mi da je to čula od zdravstvenog radnika. Znate, ne postoji, majčino mlijeko nije isto, ono se mijenja i tačno je prilagođeno. Znači, majka ako rodi svoju bebu prije vremena, ako se radi o preterminskom djetetu, znači to je nedonošće, njeno mlijeko je prilagođeno za to nedonošće. Znači imamo kolostrum kojeg imamo prvi 3 do 5 dana. Kako raste beba, tako se mlijeko. Znači zna se da i ono što je jako bitno da pedijatri koji prate djecu, postoje precentilne krivulje koje mi pratimo rast i razvoj djeteta. Američka akademija je izdala nove precentilne krivulje koje su za djecu koja doje. Zato što smo mi koristili precentilne krivulje koje su pravno za djecu koja su na vještačkoj ishrani. Zašto to govorim? Zato što djeca koja dolazi na pregled neredovne koje vi vagate. Vi ako gledate precentilnu krivulju djeteta koje je bilo na vještačkoj formuli, očekuje se znači da je njegova ekspanzija i razvoj puno brži. Ali to nije prirodno. Prirodno je da dijete koje doji ima tačno za svaki mjesec dovoljno grama i da je to u redu. Znači, odgovor je majčino mlijeko je najkvalitetnije i nema zamjenu. Olivera, koji su to još teme kojima se bavite na svojim platformama i šta to još žene pitaju, šta roditelji pitaju osim dojenja o kojem jutros razgovaramo? Mi smo se opredijelili za podršku trudnicama i porodiljama. To su mame do prve godine svog deteta, navršene prve godine. U suštini krenuli smo iz neke želje da se pruži mentalna podrška mamama i da se napravi zajednica, da one međusobno mogu deliti svoje iskustva. I zato smo radili na početku seminare i radionice koje smo želeli onda podelimo sa svima, pa smo ih stavili na naš portal. To je u stvari sajt Mama.com i ja, a radimo u formi savjetovališta. Zato sam rekla na početku da nam je mnogo važan taj feedback koji dobijamo od čitateljki. I nekako kroz naš rad, ja mogu slobodno kažem, kao što je i tema, tako je i savjetovalište samo dobilo ovaj oblak koji danas ima po potrebi koje smo osluškivali od žena sa kojima smo u kontaktu. Tako smo u jednom momentu poželjeli da njima nešto opipljivo poklonimo što mogu one da čuvaju, pa smo sa Lepotom i zdravlje za BiH tržište napravili, to je trebalo bude jednokratna saradnja, napravili poklon na temu postpartuma. To je mini časopis, radila se insertacija uz oktobarski broj Lepote i zdravlja, da bi one mogle to da se čuvaju. Oni iz okruženja budućih mama i porodilja su mogle poklone to nekom svom. Okupili smo tim psihoterapeuta, ginekologa i ostalih koji su pričali iz različitih perspektiva o mentalnom zdravlju majke nakon porođaja. Međutim, kao i sve, tad kad smo razgovarali, pošto smo negdje vidjeli da delimo slične vrijednosti, da nam je bitan taj društveno odgovorni rad, pretvorila se u dugoročnu saradnju i krenuli smo s tim da na 4 meseca radimo i štampano izdanje časopisa uz Lepotu i zdravlje. Sad baš završen je broj januarski koji ide uz dvoboj Lepote i zdravlja, bit će na kioscima od 1. januara i tema nam je Dobrodošla bebo i tu smo se bazirali na podršku roditeljima beba do 3. meseca. Uključili smo pedijatre, pričali smo malo o baby handlingu, imamo jedan ekskluzivni intervju mame 4 devojčice, pa njeno iskustvo delimo. To nam je jako važno. Mi na portalu imamo intervjue mama koje sa nama dele svoje iskustva. Jedne stvarne i realne priče, životne priče koje nam u principu nas negdje i motivišu i pomognu nam i negdje kada mislimo da nemamo možda snage za jedno ili dvoje, onda pročitamo da neko ima 4 djece i onda totalno dobijemo neki vjetar u leđa. Evo da se vratimo u samo porodilište. Koliko je važan taj prvi kontakt sa bebom? Dosta imamo priča o psihofizičkoj pripremi trudnice, mnoge su išle, nekako kada dođe do tog momenta zaboravimo i sve što se učilo i što se pripremalo, ali negdje nam to i pomogne. Koliko nam je tu važno taj prvi kontakt sa bebom, koliko je važno da imamo medicinsko osoblje koje će nam pokazati kada se prvi put onako sretnemo sa bebom, da nam kažu kako i na koji način ćemo držati bebu, kako na koju ruku, nekome je lakše na desnu, nekome je lakše na lijevu, zato što ako zapostavimo dojenje, ako dođe do začepljenja kanala, dolazi do mastitisa koji je izuzetno bolan i totalno demotiviše trudnicu, porodilju da kasnije doji. Koliko je važno da medicinsko osoblje odmah, čim beba ugleda svjetlost dana, da bude u kontaktu sa majkom i da majka odmah zna kako i na koji način da doji? To je najbitniji dio u ovoj priči. Ja dolazim iz porodilišta, mi smo bolnica Prijatelj beba. Unicef je davno prije 30 godina pokrenuo priču o bolnicama Prijatelj beba, upravo zato što je prepoznao da je porodilište to mjesto koje je najznačajnije. Jedan od najbitnijih momenta u bolnicama Prijatelj beba jeste, ako ste se porodili prirodno, da nakon poroda stavljate novorođenče, odnosno sestre stavljaju bebu, odmah majci na prsa, i da unutar tih pola sata kada je refleks, to je dojenje najjači, odmah dojite svoju bebu. Naravno, bez stručnog osoblja većina majki nije spremna. Prvi put kad dobijete bebu, vi ste iznenađeni da imate sad živo biće koje plače, vi ste naveli podatak da vas sve boli, da dobijete ispravnu pomoć koja vam je potrebna. Ona mora biti adekvatna, morate dobiti prave informacije, psihološku podršku. Poznato je da majke imaju prvi 3 do 5 dana baby blues, jel tako, plačete na sve što vidite i to je normalno. I u toku boravka u porodilištu, ja kažem, iskoristite, evo, svo osoblje, mi pričamo svakom minutu, sve što vas interesuje da pitate, imamo puno brošura i letaka. I na otpustu majci opet sve objasnimo, kako će držati bebu, kako će kupat, kako će njegovat pupčanik. I ako primijetim, posebno kad je majci prva beba, da je onda u dilemi, da nije sigurna, da taj proces dojenja nije uspostavljen do kraja kako treba, onda imamo savjetovalište i ponovo majci kažemo da dođe kod nas i tu dobijete sve informacije ove koje smo pričali o problemima koji su se dešavali. Tako da taj boravak u porodilištu je najmanje porod, a najviše upravo to da pomognemo majci u tom procesu dojenja i komunikacije sa bebom. I evo za sami kraj, jako važno, koliko potrošimo, toliko proizvedemo, ili koliko proizvedemo, toliko potrošimo? Edukacija je nešto što nedostaje, znači velikom broju zdravstvenih profesionalaca. Ja volim reći, ako u jednoj sobi boravi majka koja je prvo dijete, a pored je majka koja je treće ili četvrtoj, vama će najbolji savjet dati majka koja je dojela 4 djece. Jeste da vrlo često, nažalost, majkama se daju savjeti, osim da nije kvalitetno mlijeko, budi bebu, stavljaš na jednu dojku 15 minuta pa na drugu, pa gledaš na sat, pa to nije dovoljno, pa uzmi pumpicu pa se izmaze pa ćeš vidjeti kolika je količina. Pa ponuda i potražnja je vrlo jednostavna. Dojimo na zahtjev, ne gledamo na sat. Ja majkama ponekad kažem morate da uživate u dojenju. Prvi dana je to malo teško, a poslije shvate da imaju pravilan znači način držanja bebe, položaj kako će držati bebu i naravno koliko dojite, koliko mlijeka znači proizvodi se, toliko će beba biti zadovoljna. I evo, Olivera, za sami kraj naredne sedmice je neko završno druženje, završni panel za ovo što ste uradili u 2022. godini i evo najavit ćete, i ovo je negdje bilo i zvanično da ćete organizovati u 23. u martu upravo ovaj seminar za dojenje. Ovo je negdje bilo i ekskluzivna informacija. Bila je, jeste. Prvi put sam to najavila, jeste. A što se tiče ove godine, završavamo tako je sa 24. posljednji seminar u ovoj godini. Tema su stomačni virusi kod male dece. Gošća je specijalista pedijatrije i na taj način ćemo završiti naše aktivnosti. Mislim, 24. decembar je i nema više vremena za ovu godinu. Međutim, mi smo aktivni sa planovima. Ja samo moram za kraj da pomenem da smo mi sa Udruženjem za trudnice i mame iz Sarajeva, to je naša nova saradnja, i sa Eko centrom iz Banja Luke krenuli u jednu kampanju početkom decembra, to ćemo nastaviti u januaru, zove pod nazivom Mame u akciji, koja se odnosi, gdje smo pozvali sve trudnice, porodilje i medicinsko osoblje da nam se pridruži, ispuni formular na portalu Mama.com i ja i podeli sa nama svoje saznanja, svedočanstva, neprijatno iskustvo iz porodilišta, nepotrebno bolno, traumatično. Nećemo naravno koristiti to u bilo kakve javne svrhe, već koristiti našem radnom timu iz ovih udruženja koje sam pomenula, da mi u prvoj polovini 2023. godine napravimo konkretan dokument, strategiju ili akcioni plan koji ćemo onima koji donose odluke predložiti korektivne mere da se unapredi medicinska praksa u tom smislu u našim porodilištima. To će nam svima negdje donijeti sjajne rezultate i da onda na kraju svi uživaju evo i u dojenju. Hvala vam puno za gostovanje i sigurno sam jako važna tema o kojoj ćemo mi i dalje razgovarati u jutarnjem programu. Hvala. Evo, pričali smo o dojenju ovoga jutra, koliko je važno. Ne zaboravite, ne samo da su involvirane majke, nego i svi članovi porodice, da podržimo dojenje. Čuli ste, nema ništa kvalitetnije i bolje i dragocijenije od majčinog mlijeka.